Nalazimo se u selu Goleš, opština Travnik. Danas smo došli ovdje kako bi posjetili porodicu Delić. Inače, porodica Delić, troje male djece, oni su jetimi, čiji je babo preselio prije 2 godine, a inače kojima smo mi, to jest naš donator putem organizacije, naše humanitarne organizacije, Dirhem donirao kuću ovoj porodici. Povod današnjeg dolaska je što jedan od naših donatora iz Švedske želio je da obraduje jednu porodicu u Bosni i Hercegovini, to jest 3 dječaka, i oni su uplatili prilog preko humanitarne organizacije Dirhem od 1000 eura, a mi smo ovom prilikom, to jest dan prije Ramazanskog bajrama, uručili ovoj djeci i njihovoj majci Enisi kravu. Nadamo se da će ova donacija i humani gest ovih dječaka iz Švedske, ova djeca inače, pošto njihov babo rahmeti nije imao stalno zaposlenje kako je preselio, nesljedio ga penzija, imaju djelimičnu pomoć od države u vidu 33 konvertibilne marke mjesečno, što negdje izaći za njih troje jedno dijete koje je trenutno odsutno, ima zdravstvenih problema, oko 100 maraka, i mi smo djelimično preko naših donatora uspjeli da im obezbijedimo jedan mjesečni humanitarni paket i nadamo se da će ova donacija ovih dječaka, lijepi, naših humani, plemeniti, uveliko pomoć ovoj djeci. Elvine, kako ide u školi? Ti si završio nedavno 3. razred, tako? Kako si prošao u školi, kako ti se sviđa, šta tebi znači ovako kad te neko pomogne, ovako recimo tvoji vršnjaci, koliko tebi to znači u životu tvojom, tvojoj majci, 2 sestre? Moćeš recimo sutra, majka, imat ćete mlijeka, maslo, tako da ćete ujutru kad kreneš u školu, popiješ mlijeko, tako dosta će to pomoći da... Enisa, što ti kažeš, da će ova donacija i humani gest ljudi ili kleneti prije kad su kuće donirali i sad ovu kravu? Puno će pomoći ovdje. Što se tiče, to puno će. Tebi sad malo pomaže tvoj babo, koji ovako asistira, usmjerava, jel' tako? Ja. A šta imaš od države, kolika su primanja, kako preživljavaš, kako uspjevaš mjesec, jedan? Da, 10 maraka mjesečno je to. Imaš ostala primanja? Oni su svi kako idu, jedno ima 7 godina, 6. Prvi, drugi i treći radi. Kako uči u školi, kako osjetio se nedostatak babi? Tako, Boga, uče srednji. Šta bi djeca voljela ovako inače na raspust ovome i u školskoj godini, imaju li biciklo, nešto, neku posebnu želju da bi ljudi stalo u životu? Šta bi ti volio ovako da imaš? Je li to neka lopta, kamion na daljinski? Kamion na daljinski. A ti, Seka? Šta bi ti volila? Bebu neku, barbiku, jel? Koju? Imaju one više jednih barbika. Duge kose, ona beba što plaće. A šta je sestri malo je bila, ona je uganula nogu, jel? Igrala se i... Na skuteru i upao. Hajde, Allah izliječi ako... E, hajde vidimo kravu. Evo krave, kako se zove krava? Ste joj dali ime? Ne znam, to je dedo nije dao. Dedo nije... A ko? Znaš ti mus kravu? Ne znaš? Hoćeš naučiti? Ode, ode, imamo mlijeka. Mali će čuvat kravu ako bude, jel? Malo je upaš, upustiš, pratiš je kako pase, vratiš je u štalu.
Arad dad je ekstra mlijeko, domaće, pravo. Nije ono kupovno u svom posudu, tetrapaku. A još kad tele dođe, znači još joj ime niste dali. Kako bi je mogli zvati? Ne znam. Ajde, dadnje bereketa, da. Bude u njoj bereketa, pogoda pa kad se otvori, pa tako da, da ona, lakše živite nekako, da imate i mlijeka, i kajmaka, i putera, i masla. Ujutru kriješ kao ona, namažeš u školu kad kriješ, mama namaže putera malo. Bolje je neko šteta, jel li? Voliš ti mlijeko? Eto ovi momci, momci koji su donirali iz Švedske, to su momci 12, 14, 16 godina. Oni su, znači, tokom cijele godine odvajali svog džeparca u kasu jednu, da bi oni imali, znači, kad dođe školski raspust. Međutim, ovi plemeniti, dobri, hajli momci odlučili su da ove pare, 1000 eura, doniraju jednoj porodici u Bosni i Hercegovini. A sve to rukovode se hadisom našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji kaže da onaj ko odjene muslimana, i Allah dželešanu će njega odjeniti u džennetu. Koji utoli žeđ muslimanu, i Allah će njegovu žeđ utoliti. I ko nahrani gladom muslimana, i Allah će njega obskrbiti. Tako da ovom prilikom ovi momci iz Švedske mogu biti primjer mnogim našim momcima, djevojkama, djeci, da se sjeti uvijek, jer u svijetu postoji uvijek ljudi i djece koja žive na ivici egzistencije ili koji nemaju mjesečno, čak zadnjih 10 dana od plate do plate, da prežive, da normalno žive, da bude postek, da svi mi i djeca, manja, veća, da se potrude, da od svog džeparca sjetuje se, evo ovom prilikom, naša dijaspora sjetila se naše djece u Bosni i Hercegovini, i to ovom prilikom je tima siroćari koji nemaju svog babe, i evo, kao što ste čuli, žive, bore se nekako mjesečno, tri mala je tima i njihova majka da prežive. Imaju, znači, od države 100 maraka, imaju od jednog našeg donatora, mjesečno im donosi gibiru u visini 200-300 maraka, donese im paket jedan prehrambeni. Znači, ovoj djeci treba i također poslije i da obuku, da odu neđe da kupe sebi sladoled. Pa eto, nadam se da će ova donacija ove djece koliko toliko ublažiti ove neke nedostatke, i da će i ovi mali jetimi imati sebi, ako voda, sladoleda, za lopte, za možda nekog bazenčića okolo kuće da se mogu kupati. Molim Allah dželešanu da nagradi ove dječake, njihove roditelje koji su odgojili tako, i sve one koji na bilo koji način pomažu ugrožene potrebe u bilo kojem dijelu svijeta, pogotovo našoj Bosni.